Racionalnije upravljanje bolnicama ujedno smanje troškova. U Kamanju je otvorena jubilarna 10. smotra Saveza izviđača Hrvatske pod nazivom 10 izviđačkih čuda. Sudjeluje 1200 djece i mladih iz Hrvatske i svijeta. Smotra traje do 2. kolovoza uz moto Svijet kakav treba biti. A osim iz Hrvatske, u Kamanju borave izviđačke skupine iz Belgije, Francuske, Izraela, Slovenije i Makedonije. Djeca i mladi u 9 dana usvojit će nova znanja i vještine za život u prirodi, ali i učiti o timskom radu, o interkulturalnoj suradnji i različitostima. Cilj je doprinijeti neformalnom odgoju i obrazovanju djece i mladih kako bi postali odgovorni i aktivni članovi zajednice. Ovo je u dosta zadnjeg vremena najveći susret. Ima nas tu preko 1200, skoro 1300 iz svih krajeva Hrvatske. Radi se o smotri izviđača, znači jednom našem redovnom susretu, jednom tako zajedničkom logorovanju na koje dolaze iz svih krajeva Hrvatske i dolaze nam gosti iz drugih zemalja. To je jedna tradicija izviđačka, skautska, koja se događa u svim zemljama, tako u ovom trenutku u mnogim zemljama isto odmah slično ovako, kako mi to zovemo National Jamboree ili ponaški smotre, i gdje je cilj da se djeca upoznaju, da se druže, da predstave jedni drugima svoje iskustva, znanja koje su stekli, da se pokažu, da se dokažu i da se zabave. Što u stvari rade izviđači na jednom ovakvom druženju, pojasnio nam je njihov predsjednik. Najbolje bi možda ovako, kad bi u dvije reči trebalo reći, najkraće bi se reklo da su izviđači škola života. U principu tu je mjesto gdje ćete najbolje savladati sve one životne vještine, kako se socijalizirati, kako se uklopiti u društvo prijatelja, kako se naučiti raditi timski, kako naučiti voditi timove, rješavati probleme, snalaziti se, biti samostalan, biti odgovoran, postati koristan član naše zajednice, a sve to kroz nekakve zanimljive vještine, izviđačke, orijentaciju u prirodi, prvu pomoć, podizanje objekata, orijentaciju i takve stvari. Svako što je kroz jednu avanturu u prirodi, kroz mnogobrojne različite zanimljive aktivnosti, postižemo da djeca razvijaju sebe i da postaju odgovorni građani naše zemlje. Izviđače je u Kamanju pozdravio i prvi čovjek Kamanja, rekavši da u ovom mjestu nikad nije bilo toliko ljudi, a kamoli izviđača. Prije 120 godina smo imali 2700 ljudi, evo sad ih je upravo sa izviđačima kojih ima negdje 1300, taj broj na području naše općine. Ova smotra izviđača, međunarodna smotra, trajat će 10 dana. Ja sam uvjeren da će tih 10 dana Kamanje živnu, da će Kamanje oživjeti prije svega vriskom djece, njihovim aktivnostima, i da ćemo i mi, dakle ljudi koji živimo u Kamanju, osjetiti kako je to kad nas ima više, kako je to zapravo, kako bi trebalo izgledati, kako je nekad bilo puno ljudi, bilo puno ljepše sadržanje nego što je to sad, nažalost. Uz brojne goste i izviđače iz Hrvatske i Europe, došla je pozdraviti i ministrica za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku, Nada Murganić. Posebno nam je radost zbog toga što možemo nazočiti jednom dobrom, kvalitetnom, zdravom druženju mladih ljudi koji su se opredijelili da stiču nova znanja, vještine, da stiču nove prijateljske odnose, ne samo unutar Hrvatske, nego i na međunarodnoj razini, boraveći u prirodi i na taj način učiti, čuvati i voliti svoju domovinu, ali ujedno i naučiti kako rukovoditi, voditi, kako se snalaziti u teškim situacijama koje sigurno svima nama trebaju u svakodnevnom životu. U Hrvatskoj trenutno ima oko 3300 izviđača, a velik dio njih okupio se u Kamanju, gdje će idućih tjedan dana provesti na obalama rijeke Kupe uz izviđačke aktivnosti, druženje i pjesmu. Izviđači i pomorci! Istraživači pre! Istraživači! Brzajte! Na Gazi u Karlu.